Lijep pozdrav! Dobrodošli u novu emisiju u susret CMC festivalu Vodice Powered by Calcedonia. Vrijeme je da se pobliže upoznamo s još 5 pjesama u čijem ritmu će ove godine plesati Vodice. Tko je papak, a tko super good? Provjerimo! Ako mi se ikad stare želje ostvare, umrijeću ma istoga minuta, nek to bude pa nek više ništa ne bude. Živi se i umire za ljubav. Nakon godinu dana pauze u Vodice se vraća jedna od najvećih regionalnih pjevačica, Neda Ukraden. Predstavit će pjesmu punu emocija, Živi se i umire za ljubav, koja vodičku publiku neće ostaviti ravnodušnom. To je jedna od, mogu slobodno reći, najljepših, najemotivnijih pjesama neke, da kažemo, stare Nede, odnosno pjesma koja ima zaista taj neki ovaj, izrečaj tih mojih najljepših pjesama 80-ih godina. Pa ja sam željela da ta pjesma bude jedna pjesma koju će zaista svi ljudi, svih doba, svih različitih socijalnih struktura moći, čini mi se, sa podjednakim užitkom čuti, zavoljeti i na neki način reći o, kako je ovo lijepa pjesma. Glazbenica sa zlatnom karijerom po godinama na sceni, ali i brojnim nagradama, svakim danom nastavlja oduševljavati i potvrđivati zašto je toliko dugo na vrhu. Vodice rijetko propušta jer su jedinstvena prilika da se podruži s kolegama, čuje nove hitove, ali i uživa u suncu i moru. Jako se radujem Vodicama, jednom divnom mjestu koje ima jednu posebnu istu energiju. Publici koja, sigurna sam, doći će ne samo iz Vodica, iz okoline, nego širom regiona. Jer Vodički festival, odnosno CMC festival je odličan, čini mi se, već postao trademark, odnosno mamac za mnoge koji to početkom ljeta žele podijeliti. Ne samo dolazak u rivu, nego čuti neke zanimljive i dobre pjesme. Na ovogodišnjem 16. izdanju CMC festivala bit će izvedeno preko 40 pjesama, a jedna od njih je i Nedina. Ja jedva čekam da dođem na rivu u Vodice i da zajedno zapijem s publikom. Ko mi se ikad stare želje ostvare, da te sretnem slučajno i sama, pa da s tobom prošetam do moje ulice pod ruku, ja eto tom se nadam. Ako mi se ikad stare želje ostvare, umrijeću ma istoga minuta, nek to bude pa nek više ništa ne bude. Živi se i umire za ljubav, živi se i umire za ljubav. Sam sad više ne znam što ću sa sobom, ne mogu više skrivat to pred tobom. Crna ženo, tajno moja, kako da ti kažem da te volim ja. Nakon nekoliko desetljeća uspješne karijere, Duško Lokin prošle je godine debitirao na CMC festivalu. Njegova je pjesma Ti samo ti tada osvojila titulu hit festivala prema izboru čitatelja magazina Story. Bio je šok. Toliki šok bio za mene da sam morao otići ispred hotela gdje sam spavao u jedan restoran koji je bio zatvoren. Gazda kad me vidio, bio je na festivalu i otvorio je samo zbog mene i mojih prijatelja da sam morao taj šok nekako srediti, pa smo se malo i napili. Opet ujutro, na plaži. Fenomenalno. Glas koji osvaja i karizma koja ne bljedi. Osnovne su Duškove karakteristike. To će dokazati i svojim nastupom pod vedrim vodičkim nebom. Zato što su Vodice malo, prekrasno turističko mjesto, ljudi žive taj dan za festival. To je jedna stvar. Drugo, bude 5, 6, 7 tisuća ljudi koji svi pjevaju, zabavljaju se. To je spektakl već sam od sebe i bez pjesama.
a pjesme to je samo nadogradnja i mislim da čovjek svaki koji dođe tamo ne mora pjevati, ali će pjevati zajedno s nama i uživati. Iako je ušao u 82. godinu života, Duškove pjesme pršte mladenačkim žarom. Takva je i pjesma Tajno moja koju će izvesti 8. lipnja u Vodicama. Crna ženo, tajno moja, kako da ti kažem da te volim ja. Ti si lipa, ti si lipa, ko ti guzu štipa, javi mi se lipa. Ti si lipa, ti si lipa, ti si moja mladost, a ja tvoja radost. Najveseliji trio Dalmacije, trio Gušt, dolazi u Vodice s pjesmom Di si lipa. Ova će pjesma zasigurno postati pravi ljetni hit, ako je suditi prema pažnji publike koju je već sada zadobila. Da mi volimo taj festival jer je apsolutno jedan summit estradnih, nazovimo umjetnika, ajmo rađe reći učesnika na estradi. Jedino mjesto gdje se u enormnom velikom broju svi nađemo i družimo, izmjenimo iskustva i to je top Vodičkog festivala. Sve ostalo nekako pada u sjenu, odnosno svaka pisma individualni proizvod. Ovaj legendarni splitski trio publici je poznat po veselim i živim pjesmama. Upravo zato je CMC festival u Vodicama savršena prilika da se pokažu u punom sjaju. Dakle, festival je skup nekih ljudi, izvođača i promatrača gdje su vezane za neki događaj. U početku su to bile uglavnom vjerski obredi, sada je to došlo do veselja. Dakle, apsolutno jedno veselje bez puno nekih ograničenja, ali apsolutno vrlo, vrlo, vrlo ležerno i za publiku i za izvođače. Zavidne energije i nakon 40 godina trio Guš planira bogato koncertno ljeto, a jedna im je postaja svakako Vodička riba. Ti si lipa, ti si lipa, ista smo ekipa, javi mi se lipa. Ti si lipa, ti si lipa, ti si moja mladost, a ja tvoja radost. Ti si lipa, ti si lipa, ista smo ekipa, javi mi se lipa. Ti si lipa, ti si lipa, ti si moja mladost, a ja tvoja radost. Ti si lipa. Misli doktor da sam lud, ali ja sam super good. Ko da živi moj zalud, ali ja sam super good. Super, super, super good, nema sreće ni otkud. Laži stižu oda svud, ali ja sam super good. Super good neće biti samo atmosfera u Vodicama, nego i pjesma koju će izvesti Darko Domjan. Ovaj poznati pjevač zabavne glazbe jedva čeka stati na jednu od najpoznatijih ljetnih pozornica. Napravili smo tu pjesmu jedan ovako retro funky. To sam zanimljivo, zato jer se ja nisam u tom stilu pojavljivao još do sada, ali mislim da će to biti zgodno, pogotovo u tom ambijentu u Vodicama, na rivi, na otvorenom. Iako se već nekoliko puta našao na Vodičkoj pozornici, najbolje uspomene stekao je na after partiju. Pa meni su najdraže uspomene, ja sam po nekakvom bio ritmu noćna ptica. I onda je meni najdraže poslije nastupa kad se u onom kafiću u polnom mraku svi motaju, jedva nekog prepoznao si po glasu možda. I onda mi je tamo fino lijepo sjediti i promatrati sve oko sebe. Mene uglavnom niko ne skuži, osim nekih možda ako dođu iz mojeg vremena, a i ti su sve rijeđi vidim. I onda mi je to lijepo tamo ovako puštajuće. Fini ambijent, volim sjediti dugo u noć, mislim ne do jutra, teško izdržati malo već, ali mi je tu, to mi paše. Vodice su za njega nezaobilazna ljetna postaja već nekoliko godina zaredom, a raduje se susretu s kolegama. Vodice volim prije svega zato što su na moru, drugo, zato što su tamo divni ljudi. I treće, zato što se tamo održava jedan od najdivnijih, ako ne i najdivniji, najljepši festival. Super, super, super good, nema sreće ni otkud. Super good, super, super good.
laži stižu oda svud, ali ja sam super good. Nema posla iste vlade, uglavnom se svuda krade, već bih trebao biti lud, ali ja sam super good. Nakon što su prošle godine debitirali na CMC festivalu u Vodicama pjesmom Voli me nježno, ove godine vraćaju se još jači. Bon Voyage, veseli bend iz Pule, jedva čeka ponovno stati na najpoznatiju ljetnu pozornicu. Došla sam umorna iz Pule, put je dug, ali ja kad sam vidjela ovu pozornicu, kad sam vidjela svu ovu energiju, kad sam vidjela sve ove divne ljude ovdje, prošlo me je sve apsolutno od, ne znam, umora, od bijesa ili nemam pojma, znate kako bi se već osjećate prije nekoga nastupa. Dakle, osjećam se kao princeza. Dolaze s pjesmom simpatična naziva Papak. Papak je njihov četvrti singl, a krasi ga zavodljiv zvuk i plesno-pjevni ritam. Očekuje nas puno još veselih pjesama, očekuje nas puno i tužnih pjesama. To su zapravo autobiografske pjesme koje pišem već dosta dugo i evo jednostavno su, nekako su se našle i nekako se bend kao takav našao, mi smo prije svega prijatelji i evo, složili smo to u jedan simpatičan, ja bih to tako nazvala, reč, pop ritam i idemo dalje. U pjesmu je utkana mala doza humorističnosti, ali i ljubavi koja je glavna nit vodilja svake osobe. Ovaj će bend 8. lipnja u Vodicama svojom vedrinom oduševiti publiku. Pjesma po pjesma i evo nas na kraju današnje emisije. Jeste li pronašli svoj najdraži ljetni hit? Ako niste, budite s nama i idućeg tjedna, kada vam donosimo nove pjesme i nove razloge za najbolji provod ovog ljeta u Vodicama. Bok!